Odbojkaši Osječke Murse nakon poraza u finalu kupa u Vinkovcima protiv Mladosti okrenuli su se do igravanju za plasman u polufinale prvenstva, a prvi korak napravili su u Varaždinu pobjedom 3-0 protiv Kratis Varaždina. Nije to bila lagana utakmica za Osječane, kako govori rezultat, jer u sva tri seta Varaždinci su bili ravnopravan suparnik. Bilo je po setovima 25-23 u prvom i drugom i onda na razliku 26-24 u trećem setu. Mursa je tako treći puta ove sezone svladala Varaždin, ali je napravila tek pola posla jer im treba još jedna pobjeda kako bi izborili nastup u polufinalu. Vrijedi istaknuti kako je osječki sastav u Varaždinu igrao oslabljen bez dva igrača Džirlića i Perilusa, no ostali su igrači nadoknadili njihov izostanak. Drugi susret igra se u subotu u Gradskom vrtu u maloj dvorani od 19 sati i tu se očekuje nova pobjeda Mursaša, koja bi ih plasirala među četiri najbolje ekipe u prvenstvu, a poznato je kako je cilj Osječana i ove godine igrati u finalu i boriti se za naslov prvaka. Podsjetimo, prošle sezone Mursa je u finalu imala 2-0 protiv Mladosti u borbi za naslov i onda ipak poražena nakon 5 mečeva. Vrijedi istaknuti kako su igrač više za Osječane i u Varaždinu bili sjajni navijači, a još ih se više očekuje u uzvratnoj utakmici u Osijeku i to bi mogla biti prevaga na stranu narančastih u susretu koji sigurno neće biti lagan i Mursa treba odigrati na visokoj razini kako bi opravdala ulogu favorita i izborila polufinale. U drugom susretu četvrtfinala igraju Centro Metal i Marsonija, a Centro Metal ima prednost od 3-1 iz prve utakmice. Te pobjednike ova dva susreta u polufinalu čekaju Zagrebačka Mladost i Ribola Kaštela.